Odobravam večer u Otvorenom. Kakva je danas perspektiva Europske unije? Koliko je koronavirus poljuljao stajališta o proširenju na zemlje Zapadnog Balkana? Što će donijeti deklaracija sutrašnjeg online samita čelnika zemalja članica i 6 država iz regije? Kako je na krizu zbog koronavirusa reagirala Europska unija? Je li zajedništvo palo na testu? Naši gosti večeras. Gordan Grlić-Radman, ministar vanjskih i europskih poslova. Dobro večer hrvatskim gledateljicama i gledateljima u domovini i svijetu. Vladimir Drobnjak, savjetnik predsjednika Vlade za vanjsku politiku. Dobro večer. I Joško Klisović, potpredsjednik Saborskog odbora za vanjsku politiku. Dobro večer. Goran Bandov, sveučilišni profesor. Dobro večer. A u Briselu naš dopisnik Tihomir Vinković. Dobro večer. O temama sutrašnjeg samita i okvirima unutar kojih se događa Tamara Marković. U studenom 2000. održan je prvi zagrebački samit zemalja Zapadnog Balkana. Tadašnji lideri Europske unije i država članica prvi su put potvrdili jasnu europsku perspektivu zemalja Zapadnog Balkana. Ovaj skup koji će, drago mi je što to mogu konstatirati, dobiti ime glavnog grada Hrvatske. 2 desetljeća poslije samit će zbog pandemije koronavirusa prvi put u povijesti biti održan putem videokonferencije. On je zagrebački, iako će svatko biti u svojim uredima. Ono što je zapravo najvažnije, zadržavamo, šaljemo tu određenu poruku koja će se ogledati u završnoj deklaraciji. Zemlje Zapadnog Balkana su okružene zemljama članicama Europske unije, pa je prirodno da zemlje Zapadnog Balkana i jugoistočne Europe imaju europsku perspektivu. Umjesto na proširenju, fokus će ovog puta biti na opstanku. Europska unija prvo mora sada srediti sebe. Mi smo se našli u jednom trenutku prije 1, 2, 3 tjedna doslovce u egzistencijalnoj krizi. Sukob između Italije i Nizozemske je eskalirao do te granice da je postojao strah da će Italija naprosto reći da izlazi iz Europske unije. Najneizvjesnija europska budućnost svakako je pred Kosovom. Tu zemlju ne priznaje 5 članica Europske unije. Zbog toga će sudionici Zagrebačkog samita tijekom videokonferencije imati neutralne pozadine bez državnih obilježja. I Zagrebačka deklaracija koja se donosi sutra bit će drukčije od planirane. U deklaraciji se neće spominjati nikakva integracija u EU, niti članstvo, niti proširenje uopće. To je zato što ključne države članice Europske unije nemaju proširenje kao omiljenu temu i insistirale su da ovo ne bude sastanak o proširenju, već o čvršćim vezama sa državama Zapadnog Balkana. Kriza uzrokovana koronavirusom pokazala je slabosti Europske unije, poput unilateralnog djelovanja zemalja članica. Pojavio se i strah od razdora na liniji sjever-jug, poput onog iz 2008. Da bi smanjila nejednakost, Europska komisija najavila je osnivanje Fonda za oporavak europskog gospodarstva. To će biti fond za oporavak zajedničkim europskim vrijednosnim papirima koji će financirati sve najugroženije zemlje, uključujući Italiju i druge. Na jučerašnjoj donatorskoj konferenciji Europska komisija prikupila je 7,5 milijardi eura, koje će iskoristiti za razvoj cjepiva protiv koronavirusa i liječenje koronavirusne bolesti. Uspjeli smo. Danas je ključan trenutak za globalnu zajednicu. U vrijeme kada smo fizički udaljeniji nego inače, svijet je pokazao da je najsložniji dosad. U radu konferencije sudjelovali su i čelnici brojnih zemalja, među kojima je hrvatski premijer Andrej Plenković. Za ovu donatorsku konferenciju za projekt istraživanja protiv COVID-19 na nacionalnoj razini izdvojili smo 2 milijuna eura. Želio bih istaknuti da u ime Hrvatske izdvajamo još 1 milijun eura kao doprinos ovom događaju. Diljem Europe na snazi je postupno popuštanje epidemioloških mjera. Nakon 50 dana karantene na ulice polako izlaze Talijani i Španjolci. Kao zemlja u normalno stanje vratili bismo se potkraj lipnja, ako razvoj epidemije bude pod kontrolom na području cijele Španjolske. Dok većina europskih zemalja poziva na što čvršću suradnju unutar Unije, neki zazivaju i novi Maršalov plan za obnovu Europe po uzoru na onaj nakon Drugog svjetskog rata. Počinjem imati viziju koliko nam novca treba da pomognemo svoj automobilskoj industriji, njezinim kooperantima, malim i srednjim kompanijama koje rade za tu industriju. Da bismo pomogli turističkoj industriji, potreban nam je Maršalov plan. Aktualnom sazivu Europskog parlamenta i Europske komisije najvećim izazovom činile su se migrantska kriza i zaštita okoliša. Međutim, očito je da će se suočiti s izazovima sasvim druge vrste.
Je li Europska unija dobro reagirala u krizi izazvanoj koronavirusom? To je pitanje na Facebook stranici Otvorenog. Sudjelujte, dio komentara objavit ćemo nešto kasnije u emisiji. Gospodine Grlić-Radman, sutrašnja konferencija trebala je zapravo biti vrhunac hrvatskog predsjedanja Europskom unijom. Znamo svi zbog čega to nije tako, odnosno barem ne u onom pravom velikom obliku koji se trebao dogoditi. Što se zapravo sutra očekuje i kako će izgledati ti razgovor? Ona možda nije, u pravu ste, vrhunac na način kako ste vi rekli u tom formatu 1500 ljudi, ali vrhunac je središnji događaj i ona je zapravo rezultat naših političkih i diplomatskih napora, osobito zalaganjem našeg premijera Andreja Plenkovića, da se taj Zagrebački samit održi u trenutku pandemije, u trenutku najveće krize koji je zapravo bez presedana, jer Europska unija, pa i cijela Europa, nikada nakon Drugog svjetskog rata nismo bili u takvoj jednoj krizi koja je zapravo uzdrmala temelje Europske unije, jedinstvo, solidarnost, ali ipak, evo, mi smo i zahvaljujući predsjedanju Hrvatske vijeća Europske unije, mi smo uspjeli održati sve najvažnije konferencije, ne na fizički način, ali činjenica je da smo pridonijeli donošenjem odluke o pristupanju, otvaranju pristupnih ugovora, pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom i posljedično sa Zagrebačkim samitom sutra. To je središnji događaj koji će se pamtiti u povijesti u narednim godinama. Razgovori sutra? Sutra. Pazite, sve je deklaracija koja ima 20 točaka, ona je upravo isto tako rezultat naših napora i ona apsolutno pruža perspektivu. Temeljna područja su suradnja u suočavanju sa pandemijom, koronavirusom. Drugo je podrška europskoj perspektivi zemalja Zapadnog Balkana. Dakako i njihova opredjeljenost, odnosno predanost u prihvaćanju europskih vrijednosti i dakako provođenju svih reformi koji zapravo su nužni za njihovu ulazak u Europsku uniju. Zašto je iz deklaracije izbačena riječ proširenje? Čujte, mislim, to su određene semantičke manipulacije, vi možete to zvati, ali to je činjenica proširenje, činjenica da se Zagrebački samit događa, da su sa dvije zemlje su otvoreni, donešena je odluka o otvaranju pristupnih pregovora, Srbija i Crna Gora su već u pregovorima, Bosna i Hercegovina, za Bosnu i Hercegovinu postoji mišljenje Europske komisije iz svibnja mjeseca prošle godine. Sada je osnovano i politički ad hoc radna skupina koja radi upravo na analize, evaluaciji dosadašnjih ostvarenih rezultata i mi uskoro za Bosnu i Hercegovinu isto tako očekujemo određena godišnja izvješća ili zapravo paket tog paket proširenja koji bi mogao biti i u lipnju mjesecu, znači za vrijeme našega predsjedanja, a dakako Kosovo, kojeg smo mi na koncu i priznali, isto tako ima europsku perspektivu i mi se zalažemo zapravo za sve 6 zemalja, ali sukladno vlastitim postignućima. Gospodine Klisoviću, kako u ovom trenutku izgleda ta europska perspektiva? Za Zapadni Balkan? Tako je. Pa ne izgleda ništa bolje nego što je izgledala na prethodnim samitima. Dakle, ono što je karakteristično za ovu deklaraciju, nacrt deklaracije koju zovemo Zagrebačkom deklaracijom i općenito taj Zagrebački samit će biti upamćen valjda u povijesti što nosi ime grada u kojem nije održan. Kao što znamo, to će biti jedna video konferencija. No važnija je Zagrebačka deklaracija. Ja u njoj ne vidim apsolutno ništa novoga što je ponuđeno zemljama Zapadnog Balkana. Ništa novoga u odnosu na 2003. i Solunski samit. Dapače, taj samit u Solunu je kazao da je proširenje na Zapadni Balkan prioritet Europske unije. Danas nemamo niti riječ proširenje u Zagrebačkoj deklaraciji, a kamoli članstvo ili integracija unutar Europske unije. Prema tome, Unija je samo poslala poruke koje klasično uvijek prema Zapadnom Balkanu šalje. Radite na pravnim državama, na vladavini prava, regionalnoj suradnji, riješite bilateralna pitanja. Je li tu krivica na zemljama ili na Uniji? Ili međusobno? Jednostavno prenosi odgovornost na države Zapadnog Balkana. Očigledno Europska unija nije u ovom trenutku spremna poslati snažniju poruku zemljama Zapadnog Balkana, jer apetit za proširenje evidentno u ovom trenutku ne postoji. I Zagrebačka deklaracija je samo u stvari jedan odraz takvog prevladavajućeg razmišljanja u Europskoj uniji. I zato, nažalost, nismo dobili ništa novo. Ambicije koje hrvatsko predsjedništvo imalo, nažalost, nisu realizirane. Meni je zbog toga žao. Ili politika SDP-a je također što više i bolje pomoći zemljama Zapadnog Balkana da što prije ispune uvjete i uđu u Europsku uniju. Da li je korona kriza jedina kriva za to, to možemo analizirati kroz koji mjesec, ali činjenica je da ova deklaracija kako sada stoji ne donosi ništa novoga državama Zapadnog Balkana.
Gospodine Drobnjak, priželjkivalo se zapravo jedan jači iskorak. Priželjkivale su se neke snažnije poruke. Znamo što je koronavirus naravno donijela. Sad tu imamo poziciju za koju se Hrvatska dosta dugo i zalagala. Je li sad ovo jedan korak natrag ili više koraka natrag? Pa ja bih rekao za početak da mi se nalazimo u vremenima kakva Evropska unija nikad nije iskusila i doživjela do sada. Ona su bez presedana. Ja to ne govorim kao izgovor, ja to govorim kao kontekst u kojem treba procjenjivati situaciju. 3 velike stvari za države Zapadnog Balkana su se dogodile tijekom našeg predsjedanja. Mnogi će reći, one nisu same po sebi spektakularne, ali 3 značajne stvari su se dogodile. Prva je odluka da će se otvoriti pregovori sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Te 2 države to čekaju godinama i to se konačno dogodila odluka. Pregovori se još nisu otvorili. Drugo, usvojena je nova metodologija pregovora za njih, što je bitna sastavnica daljnjeg procesa. Dugo se radilo na toj metodologiji. Ta metodologija treba biti transponirana, ugrađena u pregovaračke okvire za te 2 države. Evropska komisija na tome radi, ali je činjenica da je usvojena nova metodologija. I treća, sama činjenica da se Zagrebački samit događa u punoj konfiguraciji 27 članica Evropske unije i 6 država Zapadnog Balkana je sam po sebi veoma značajan iz sljedećeg razloga. Nakon prva 2 samita, 2000. u Zagrebu i 2003. u Solunu, nastao je procijep, praznina od 15 punih godina do Sofijskog samita. Da se nije dogodio Zagrebački samit sada u ovoj punoj konfiguraciji, taj razmak bi se ponovno počeo širiti. Priznale su zemlje u regiji tu zasluge Hrvatske da se to ipak drži na dnevnom redu. Apsolutno. I na ovaj način mi ipak uspijevamo da uvedemo regularnost, odnosno sekvence odvijanja takvih samita. Dakle, odmah 2 godine nakon Sofijskog samita imamo novi Zagrebački samit i time sprječavamo da se dogodi ta praznina od čitavog niza godina. Te 3 stvari su strukturno vrlo važne za proces. Dakle, imamo dodatne 2 države za koje je donesena odluka o proširenju, imamo novu metodologiju, imamo kontinuitet u samitima. Htjeli se, gospodine Grlić, Radman? Da, htio sam zapravo upravo reći, mislim, treba pitati upravo te 2 države kolika je njihova radost i sreća. Pa čujte, Makedonija čeka, Sjeverna Makedonija čeka više od 14 godina da bi krenula sa pristupnim pregovorima. I upravo je to naš doprinos, hrvatski doprinos. Mi smo, to je činjenica da su ime konačno razriješili. Pa čujte, morate gledati kontekst u kojem se našla Evropska unija. To je bez presedana. I s druge strane, to nije jedina deklaracija koja će sutra biti donešena. Naime, Europska pučka stranka sutra izlazi sa deklaracijom u kojoj expressis verbis pohvaljuje uspjeh hrvatskog predsjedanja i pod vodstvom Andreja Plenkovića. Mi ćemo sutra imati videokonferenciju sa liderima Europske pučke stranke. Prema tome, to nije zanemariva skupina, budući da je ona čini većinu u Europskom parlamentu. Znači da postoji podrška, ali sigurno da u trenutku kad se mi bavimo svim posljedicama koja je, dakle, zbog koronavirusa, posljedice koje ćemo još osjećati godinama, ne samo Hrvatska, nego i sve zemlje članice Europske unije, ali pazite, mi smo još imali i potres. I zahvaljujući prodornosti i političkoj vidljivosti i snazi hrvatskog vodstva, mi smo se uspjeli izboriti za mnoge teme, pa i ovo zalaganje i otvaranje, odnosno donošenje odluke za otvaranje pristupnih pregovora. Gospodine Bandov, ako mogu samo možda iskomentirati. Mislim, to što Europska pučka stranka hvali Andreja Plenkovića je normalno, jer to je čovjek i stranka koja pripada toj grupaciji. Kao da HDZ hvali Andreja Plenkovića. Dakle, nema tu nečeg spektakularnog. No, Albanija i Makedonija, da, oni su dobili tijekom predsjedanja Hrvatske odluku da će se otvoriti pregovori. No, da bi njihova sreća bila potpuna, oni su trebali dobiti datum kad će početi s pregovorima. Ovako imaju mogućnost da su otvoreni pregovori, ali ne znamo kad. Prema tome, to se može poprilično odužiti prije nego što oni započnu pregovore. To je, na pola puta smo stali, ja bih rekao.
Ali to je vrlo jednostavno, znate. Pazite, Europska komisija treba donijeti pregovarački okvir. Mi to očekujemo da će to biti u lipnju mjesecu i tada će biti sigurno donešen i datum. Čekaju nas još dva gosta. Bojim se da to nije samo pitanje tehnike, da je to pitanje politike. Ali uglavnom, znate, Europska komisija radi na donošenju pregovaračkog okvira kojim će biti definirana i datum održavanja međuvladinih konferencija. Koje države članice moraju onda potvrditi. Da, jasno. I tu je politika koja je ključna. To je izazov hrvatskog predsjedanja. Ja sam siguran da ćemo mi odraditi taj posao, jer mi smo prodorni. Mislite da će Albanija i Makedonija dobiti datum za vrijeme hrvatskog predsjedanja? Pa dobro, mi nastojimo to. Pa mi se upravo borimo da te zemlje dobiju. To bi bio lijepi uspjeh. Gospodine Bandov, u odnosu na prije koronavirusa i u odnosu na sada, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Albanija, Kosovo, Makedonija, koliko se promijenio njihov status? Koliko su dalje ili bliže Europskoj uniji? To je sad vrlo komplicirano pitanje, ali da ga svedemo na ovo. Prva stvar, Evropska unija se bavi prvenstveno sobom. Evropska unija se bavila sobom kroz Brexit, kroz migrante, kroz zelene politike i Green Deal politics. Evropska unija nema dovoljno kapaciteta, već jako dugo vremena, baviti se sa politikama proširenja. I to je ključno. S druge strane, države koje načelno aspiriraju ući u Europsku uniju ne provode one reforme koje bi trebali provesti. I oni bi te reforme trebali provesti ne zbog ulaska u Europsku uniju, nego zbog sebe, svojih građana. Pitanje vladavine prava. To morate napraviti zbog svojih građana, ne zbog Europske unije. Pitanje sloboda medija. Pitanje otvaranja tržišta, barem unutar regije. To morate zapravo napraviti zbog svojih građana, da bi vaši građani mogli bolje i uspješnije živjeti. Ali te stvari idu jako sporo, ako uopće u nekim zemljama. One ekstremno idu sporo. Ova korona je zapravo učinila mnoge lokalne političare. Kad kažemo lokalne političare, mislim znači ljude koji upravljaju državama. Oni su na neki način se osilili dodatno. Slobode medija u tim državama su pale još, dodatno pale. Vi imate vrlo često metode koje su malo teže razumljive nama koji ipak sudjelujemo u europskim procesima. Policijski satovi koji traju danima. To je nešto što mi se čini da značajno zadire u pitanje ljudskih prava. To je nešto što nije previše spojivo s onim vrijednostima koje zapravo Evropska unija se uopće temelji na njima. To je sigurno jedan korak unazad. I čini mi se da Zapadni Balkan ide nekoliko koraka unazad. Neke države, poput primjerice Sjeverne Makedonije, koje su učinile strašne korake, strašne ustupke, moguće i ne previše shvatljivim evropskim zahtjevima. Ili konkretno zahtjevima, budemo direktni, Grčke. Koje su učinile takve ustupke, pitanje svog identiteta, pitanje jezika, pitanje uopće egzistencije same države. I nakon toga, kada smo svi očekivali da je zapravo to neko pitanje njezine evropske perspektive riješeno, država od koje to nismo očekivali, Francuska, je u 10. mjesecu prošle godine rekla sačekamo još malo. Meni se čini da je to bio jedan izrazito nemudar potez, jer ostajete veoma nevjerodostojni. A u politici je vjerodostojnost vjerojatno presudna. Percepcija i vjerodostojnost. Mi smo kao Europska unija tu značajno zakazali. To mi se čini zapravo da je Europska unija s jedne strane, koja je još jedan puta izrazito okupirana svojim nekim unutrašnjim izazovima, a s druge strane čini mi se da ni države koje žele postati članice ne izvršavaju zadatke koji su presudni još jedanput prvenstveno za njihove građane, ne samo za ovaj proces. Kolega Vinković nas čeka u Briselu. Tihomire, iz današnje perspektive na listi prioriteta Europske unije koliko visoko ili nisko je proširenje na Zapadni Balkan i kako se gleda na Zagrebački samit?
Pa proširenje nije na dnevnom redu, ne znam zaista kada bi moglo biti uopće na dnevnom redu, ali ovdje bi ipak trebalo reći da je Hrvatska postigla jedan uspjeh, a to je da je dogovoreno to otvaranje pregovora. Dobro, datum nije dan, ali velika vjetar u leđa je dan posebice Sjevernoj Makedoniji i građanima makedonskim koji, ovdje ih ima dosta zaposlenih u Briselu, rade neki u institucijama zbog toga, vjerojatno što su dobili i državljanstvo neke od zemalja Europske unije, ali oni su izuzetno zadovoljni tim samim činjenicom da su ipak, da im je rečeno da mogu početi pregovore. Sada je upravo spomenuto da to prošle godine nije bilo moguće. Ali, kažem, činjenica, proširenje, kada, gdje, kako, otvaranje poglavlja za one države koje su otvorile već pregovore, to je pitanje o kojemu se ne raspravlja toliko u Europskoj uniji. Što se tiče samog Zagrebačkog samita, mislim da su svi ovdje bili jedinstveni da se samit treba održati. Sad, koliko je to bilo sa hrvatske perspektive bitno, naravno da je bilo bitno, koliko je Hrvatska na tome insistirala, naravno da je, ali uspjelo se doći do toga da se održi samit bez obzira na ove tehnološke sada teškoće, dakle ne mogu se ljudi vidjeti, ne mogu biti u blizini jedan drugoga, ali bitno je da se razgovara i što se tiče nekih drugih stvari, a to nisu samo pregovori o članstvu u Europskoj uniji, nisu samo zatvaranje poglavlja, te zemlje Zapadnog Balkana, ako izuzmemo Kosovo, čuli smo na početku da ih 5 zemalja ne priznaje, ipak su puno bliže u integracijama, gospodarskim integracijama, energetici, pa i onom zelenom planu. Oni su uključeni u to na jedan drugi način i evo dobili su potporu od 3,3 milijarde eura za suočavanje, prvo suočavanje sa posljedicama pandemije, dakle i za zdravstvene sustave i za gospodarstvo, a obećano Europska komisija je rekla da će kada se stanje smiri oko pandemije, dakle da će tada izraditi plan jednog, kako oni kažu, masivnog, dakle jednog velikog ulaganja u zemlje Zapadnog Balkana da bi se što više gospodarski integrirale u države Europske unije. Članstvo, naravno, nažalost za mnoge, nitko ne spominje u ovom trenutku, dakle to proširenje nije toliko bitno, ali Zagrebački samit kao takav je jako bitan i bitno je jedna stvar koja će u zaključcima stajati, da se organiziraju takva vrsta samita na jednoj redovitoj razini. Dakle, što češće, neki govore o godini dana, neki o svake 2 godine, ali da će to biti tema razgovora i da će se Europska unija time baviti. Gospodine Grlić-Radman, koliko je osjetljiva sutra ta situacija s Kosovom? Pa nije osjetljiva. Evo sad mi smo se dogovorili zapravo o tom protokolu načelnog ponašanja, upravo zbog te činjenice koju je gospodin Vinković kazao. Znači, svatko ima svoje ime i prezime, to je dogovoreno i to će se održati. I te zemlje koje nisu tih 5 zemalja priznale suverenost, međunarodno pravni subjekti Kosova, dakle svi će oni biti, ali pazite, od ovih 27 lidera mi zaboravljamo činjenicu da će biti tu predstavnici Svjetske banke, Europske banke za obnovu i razvoj, Europske investicijske banke. Dođemo na financije prije ili kasnije. Regionalni savjet za suradnju. Pazite, bilo je puno zainteresiranih da smo mi ovdje održali to u tom fizičkom smislu, da nije bilo krize, to bi sigurno bilo drugačije. Ali činjenica je da će zapravo ovaj Zagrebački samit, kako god je, to je prvi put u povijesti da se samit organizira videokonferencijom, biti upamćen po toj Zagrebačkoj deklaraciji i da će zapravo se reflektirati na činjenicu da je proširenje, kako god mi zvali proširenje, a ono se zapravo podrazumijeva samo u različitim gradacijama. I činjenica da zapravo sve ove zemlje Zapadnog Balkana imaju hrvatsku podršku i da njihov ulazak u Europsku uniju vodi preko Hrvatske. I da će se Hrvatska zapravo vlada i u sljedećem mandatu zalagati kako za njihov ulazak, dakle njihove ostvarenje europske perspektive. Idemo prema aktualnoj krizi i tome kako je reagirala Europska unija. Gospodine Drobnjak, bilo je dosta prigovora zapravo da je Europska unija na početku svih ovih događanja bila dosta inertna, zatim da su zemlje postupale vrlo po svojoj vlastitoj volji, zatvarale granice kako je tko htio i kada je tko htio. Je li se Unija u ovoj situaciji raspala na suverene zemlje? Pa ne bih rekao da se raspala, ali kao što smo rekli na početku, ova kriza je volumenom i sadržajem bez presedana. Drugo, ta kriza se nije razvila jednomjerno u isto vrijeme u svim dijelovima Unije. Neke države Unije su bile zahvaćene, Italija, na dramatičan način,
drugi dijelovi Unije, praktički su baltičke zemlje puno kasnije i u bitno manjoj mjeri. U krajnjoj liniji pogledajte naše brojeve i brojeve Italije. I u takvoj okolnosti situacije je vrlo teško imati neki uniformirani pristup. Drugo, ta kriza i pandemija je sve nas zatekla, svakog na svoj način. Neki su se brže adaptirali, neki sporije. A ono što je bitno reći da Evropska unija, koja je veliki mehanizam i te metafore prilagodbe na situacije, kad ljudi koriste metafore plovila, jedno je mali čamac koji se brzo okreće na mjestu, drugo su veliki brodovi kojima treba vremena i za zaokreti da se zaustave. Ali Evropska unija se sada konsolidirala. Evropska unija djeluje u pravcu da je potpuno fokusirana na ublažavanje socioekonomskih posljedica pandemije i priprema 3 ogromna financijska paketa za to. Jedno je višegodišnji financijski okvir, druga je plan oporavka i treće korištenje posebnog mehanizma, Evropskog stabilizacijskog mehanizma za države eurozone, koje je predmet određenih prijepora, da li su zajmovi ili su donacije, ali u svakom slučaju Evropska unija je svoja 3 zadnja velika sastanka na vrhu videokonferencije, 4 zapravo, u potpunosti posvetila mobilizaciji financijskih sredstava i iznalaženju dugoročnog rješenja za krizu. Jučerašnja donatorska konferencija na kojoj je skupljeno $7,5 milijardi za cjepivo i medicinsko rješavanje, odnosno zbrinjavanje problema pandemije, također na svoj način govori o mobilizaciji Evropske unije. Ali da je trebalo vremena, trebalo je. Znate, lako je post festum, da li se moglo brže? Moglo se. Ali ja mislim da danas Evropska unija je fokusirana, usmjerena i u krajnjoj liniji financijski paketi o kojima govorimo su ogromni i sve države članice će od njih profitirati. Oprostite, mogu samo dopuniti ovo što je gospodin Drobnjak. Pazite, mi smo odmah reagirali. Postoji taj mehanizam, znači integriranog političkog odgovora na krize, kojeg smo mi, znači naša stalna predstavnica, otvorila 28. siječnja, a u punom opsegu aktivirali 2. ožujka. Znači, to je jedno tijelo koje koordinira, razmjenjuje informacije, okuplja i komisiju, i vijeće, i Europski parlament. S druge strane, odgovor na krizu bio je donešen odmah 13. ožujka kao prvi, dakle, 2 zakonodavna paketa su bila, dakle, 13. ožujka 37 milijardi eura, a drugi paket je bio 50 do 60 milijardi eura 2. travnja, znači gdje su zapravo korištena sredstva iz kohezijskog fonda, iz kohezijskih fondova, fonda za regionalni razvoj, za socijalnu stabilnost. Prema tome, Europska unija je djelovala odmah, ali pazite, zdravstvo kao sustav je za sada još uvijek u nacionalnom zakonodavstvu svake države. I onda, znate, kad imate onu krilaticu ostanite doma, Europa je ostala doma, sve države članice su ostale doma. Pa mi u Hrvatskoj smo imali propusnice da bismo išli u neku županiju i tako dalje. Znači, ta socijalna distanca, fizička distanca je bila nužna. Međutim, na našim vijećima, a mi smo do 13. ožujka održali 8 konferencija na visokoj razini, 2 parlamentarna događanja, 21 stručna skupina, a 6. ožujka po prvi put u povijesti Europske unije izvanredno vijeće za vanjske poslove ovdje u Zagrebu. A ukupno do sada 29 konferencija. Prema tome, to je jedan broj koji govori nešto. A ja inače predsjedam vijećem za vanjske poslove u trgovinskom formatu, gdje smo upravo govorili o tome kako je nužno osigurati koridore, dobave, lance trgovine, znači Europska unija... Što je u jednom trenutku bilo sve skupa stalo kada su onako zemlje na različite načine, različite vremena pozatvarala svoje granice. Reagirali smo brzo. Ipak malo ići dalje. Isto na naš poticaj je bio otvoren, aktiviran mehanizam civilne zaštite. Djelovali smo brzo i smo prepoznali jer znamo, jer smo upućeni, a to je prednost zemlje, dakle Hrvatske, koja ima razvijen i iskusan diplomatsko-administrativni aparat. Zadržamo se malo na financijama. Gospodine Klisović, ipak sjever i jug Europe, odnosno došle su opet te razlike dosta u prvi plan. Zaratilo je poprilično kada je došla priča sa Italijom i njihovim ideja da budu korona obveznice i preuzimanje jednog zajedničkog duga. Nizozemska se to jako oštro usprotivila. Italija čak u jednom trenutku zaprijetila izlaskom iz Unije. Ipak tu nije bilo baš tako unisono. Pa je, u pravu ste. Na kraju krajeva spomenuli ste da li se Evropska unija raspala na
suverene države. Europska unija u stvari je zajednica suverenih država. Ona nije jedna država. To moramo, kao recimo Sjedinjene Američke Države. Pokazuje se da nema dovoljno kohezivnih elemenata koji bi držali u doba krize Europsku uniju skupa, odnosno to načelo solidarnosti da se onda u praksi realizira. Očigledno unutarnje tržište i ekonomija nije dovoljno ljepilo da stvarno te države i te građane drži onoliko zajedno koliko bi mi željeli. Dakle, očigledno u budućem razvoju Europske unije, na dolazećem razvoju, morat će se više posvetiti pažnje razvoju zajedničkog europskog identiteta. Pa kada će onaj u Švedskoj doživljavati onog u Italiji kao Evropljanina prije svega, a ne kao Talijana, onda će možda imati i više nekako želje i volje da mu pomogne u doba krize. Dakle, Europska unija će se i dalje razvijati ekonomski. Mi očekujemo veliki plan za oporavak gospodarstva u cijeloj Europskoj uniji, ali mislim da se ne smije ovaj politički identitetski razlog zanemariti, dakle razvijanje europskog identiteta koji je temelj solidarnosti. Jer ovako solidarnost se na ničemu ne bazira nego na dobroj volji političara. To nije dovoljno. Svaka kriza nam to pokazuje, uključujući migrantsku krizu, ne samo ovu COVID-19 krizu. Ali ne bi sve svalio na Europsku uniju. I države članice su odgovorne poprilično. Daću vam jedan primjer. 2 države članice, Hrvatska i Slovenija. I molio bi ministra stvarno da se pozabavi tim pitanjem vrlo ozbiljno. Naši građani u ovoj sada pandemiji koji su ostvarili mirovinu u Sloveniji nisu bili u mogućnosti otići u Sloveniju po tu mirovinu. 2-3 mjeseca. Nekim ljudima je to pitanje dovodi egzistenciju kompletnu. Nisu u stanju otići obraditi svoju njivu na slovenskoj strani. Također nekome je to temeljna egzistencija. Također neki ostvaruju zdravstvenu skrb u Sloveniji, a žive uz granicu, hrvatski su državljani, ovdje stanuju. Nisu u mogućnosti otići, jer ako odu u Sloveniju, moraju otići prvo 15 dana u samoizolaciju. I dakle, ne mogu ove elementarne ljudske stvari riješiti i molim da se ministarstvo s time stvarno pozabavi. Sa Mađarskom sam pratio, to smo uspjeli riješiti. U krugu od 30 km se može ući bez propusnice posebne. Sa Slovenijom nismo, ali ovdje imamo pregršt građana koji živi uz granicu, koji nije u stanju... Zašto to nije riješeno, gospodine Grčevar? Imamo jako dobro sa novim ministrom Andžejom Logarom, imamo jako dobru suradnju, ali da kako da je taj, znate, pitanje, znate, samoizolacije doista ograničavajući čimbenik bio, ali se ipak uspjelo rješavati tako da su sigurno ljudi koji žive u pograničnom dijelu su mogli, znate, pristupiti svojim poljima, vinogradima. Ovo je sa Mađarskom je bio jako dobar primjer i to smo već 31. ožujka 2 ministra vanjskih poslova dogovorili i to je fantastično funkcionira. Recimo, to je negdje obuhvaćeno 100-tinjak građana s jedne i s druge strane, jer zapravo politika se, znate, najbolje odražava i ima zapravo legitimitet kada su građani zadovoljni, kada vi riješite temeljne te probleme. Kako bi mogli obrađivati svoju zemlju. Ali mi sad, evo, sa Slovenijom apsolutno ulazimo u jedan drugi, još turistički, jednu dobru suradnju i mislim da ćemo tu zajedno sa Slovenijom, koja je isto turistička zemlja, mediteranska zemlja, sigurno ostvariti nove pomake. Ali vidite, mislim, kako smo mi sa Slovenijom smo fantastično odradili tu jednu repatriaciju, znate. To je recimo ono što je možda nije toliko dovoljno bilo vidljivo, dakle, naše predsjedanje Vijećem Europske unije koje se ogledalo u Kokonu, to je taj working party, znači gdje smo mi koordinirali repatriaciju ne samo hrvatskih građana, zajedno sa službom za vanjsko djelovanje EAS-om iz trećih zemalja i mi smo uspjeli do sada repatrirati oko 2000 hrvatskih građana i oko 1000 iz trećih zemalja i to je veliki uspjeh. Ali među njima su bili i drugi državljani, recimo Njemačke, Mađarske, Slovenije. Slovenije jako puno. Slovenci su jako puno repatrirali hrvatskih građana, ali mi smo repatrirali građane Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Makedonije, svi su oni zahvalni. Dakle, to je akt solidarnosti. Ali, znate, ta situacija, ona vas doista morate se dobro snalaziti, ali Hrvatska je pokazala da je vladin stožer najbolje organizirani stožer, dakle, vlada ova u Europskoj uniji. Ja sam to na video, kad bih imao upravo ove ministre sa slovenskim ministrom zajedno, znači talijanskim, austrijskim i mađarskim, mi smo imali redovito video konferencije, također i sa njemačkim ministrom. Idemo dalje prema drugim pitanjima. Molim vas, razgovarajte sa načelnicima hrvatskih općina uz
slovensku granicu. I vidjet ćete da ljudi ne mogu otići po mirovinu, da ne mogu otići po plaću, da ne mogu otići ostvariti zdravstvenu skrb u slovenske bolnice gdje imaju pravo besplatno. Dobro, to se mora riješiti. Pojedinačnih, ali mi smo to nije pojedinačno, to je za sve ljude koji žive uz granicu, a ostvaruju određena prava u Sloveniji. To se mora riješiti. Barem na način kako smo smatrali. Gospodine Bandov, gospodine Bandov, u ovoj krizi koje su loše strane Europske unije, a koje dobre strane Europske unije izašle na površinu? Onako istaknule se. Ključno pitanje u kojem Evropska unija nije kvalitetno reagirala, kad kažemo Evropska unija, onda ne govorimo o Briselu, nego govorimo o pojedinim članicama Evropske unije, a tu govorimo zapravo o svim članicama Evropske unije, a to je kada je Italija uputila zahtjev da joj se pomogne i kada je izostala reakcija. Neupitno možemo razumjeti sve države članice da su prvo po principu aviona. Kada avion izgubi tlak, kisik padne, prvo stavljate masku sebi, a onda pomažete drugima. To je logični sustav razmišljanja. Ali je neupitno bilo da je onaj koji je u tom momentu bio najugroženiji, to su sve brojke pokazivale, je bila Italija. Morali smo reagirati svaka država članica barem simbolično. Barem simbolično. A to je izostalo. To se dogodilo 10 dana kasnije. I tada smo pokazali da se to moglo napraviti 10 dana ranije. U međuvremenu su to odradili neki drugi. Možemo govoriti je li to bilo propagandno ili nije bilo propagandno. Imali smo donacije iz Rusije, imali smo donacije iz Kine, Kube, imali smo iz Vijetnama. Evropska unija je tu zakazala. Ja mislim da je to segment koji je bio najbolniji. Evropska solidarnost, kao inače solidarnost, kad imate solidarnost među prijateljima, pa kad vam je jako teško, izgubite posao, dođete kod vašeg prijatelja i zamolite ga za pomoć. Ako te tada odbije, onda to nije prijatelj. Tada, kad ti je najteže, moralo ti se pomoći. Samo da ne ispadne zapravo da je sve tako grubo, to je bio taj moment. I taj moment smo izgubili kao Europa i to nije dobro. Vrlo brzo smo shvatili da imamo dobro stanje na našim rezervama. Kad kažem dobro stanje, relativno dobro stanje, ovisilo je naravno od države do države. I onda su krenule zapravo pomoći prema Italiji i prema Španjolskoj i prema Francuskoj. I Francuska, zapravo kad gledamo na primjer i Francuskoj, je Njemačka otvorila bolnice za francuske pacijente i Luksemburg je otvorio za francuske pacijente, otvorilo se za talijanske pacijente, za španjolske pacijente. Češka isto ponudila svoje bolnice. To su sve momenti evropske solidarnosti koji su bili nužni. 500.000 ljudi iz Evropske unije, iz trećih zemalja smo mi prevezli natrag u Europu. Zajednički. Svaki treći od tih 500.000 jeste bio od one države koja nije bila organizator prevoza. To su velike brojevi. To se pokazalo zapravo smo mi stvarno funkcionirali kao Evropska unija, ali ovaj jedan moment u kojem nismo reagirali je toliko bio bolan, nepromišljen, neodgovoran, tako da je predsjednica komisije von der Leyen se ispričala direktno i zamolila Italiju za oprost, što ja mislim da je bio fenomenalan potez. To je bio odgovoran potez mudrog vođa. Idemo vidjeti što će napraviti sa 7-godišnjim proračunom, to je ono gdje se redovito lome koplja. Tihomire, pitanje za tebe. Dakle, naziva se to već sada Marshallovim planom spasa. Znamo što se događalo do sada, kako su tekli ti razgovori o 7-godišnjem, višegodišnjem proračunu. Dosta se opet taj sjever i jug, odnosno bogatije članice i siromašnije članice razlikovala njihovo stajalište. Kakve su za sad informacije što se tiče višegodišnjeg proračuna, na koji način bi trebao biti posložen? Pa evo, danas smo saznali da je višegodišnji proračun ono što je trebala izraditi Europska komisija odgođen. Dakle, nećemo sutra dobiti mogućnost vidjeti, saznati off the record briefinzi kako bi taj proračun trebao izgledati, kako su nam objasnili iz Europske komisije. Treba još neko vrijeme za usuglašavanje. A zašto je to tako? Pa i zašto je izostao ovaj
odgovor solidarnosti Europske unije. Jako puno onih koji govore o tome kako funkcionira Europska unija, bune se da Unija ima previše ovlasti, a onda vidimo da nema, da su mnoge te takozvane ovlasti u stvari na državama, članicama i onda dolazimo do toga što je to europska birokracija. U ovom trenutku da je ovdje sjedio uz predsjednika Europske komisije ili predsjednicu Europske komisije Pascala Mi, koji je to radio prije 35 godina za vrijeme Delorove komisije, ili Martin Selmayr koji je to radio za vrijeme Junckerove komisije, ne bi se dogodilo ovo što se dogodilo. Dakle, to su glavni birokrati europski koji znaju razgovarati i sa povjerenicima i znaju razgovarati sa predstavnicima država. Konkretno, Martin Selmayr je morao otići zato što nije se sviđao mnogima, ne samo onima koji rade ovdje u komisiji, nego i mnogima u nekim državama. I evo, dogodilo se to da je došla osoba koja nikako nije da nema izvrsnu biografiju, ali jednostavno nije se snašla u tom trenutku. Gospođa Ilza Johanssone jednostavno nije bila ta koja je mogla nametnuti jedinstvo ne samo među zemljama, nego i u samoj Europskoj komisiji. Mi smo vidjeli, sada se govori o tom Marshallovom planu, da su dva povjerenika prije Ursule von der Leyen izašla s tim u javnost, što nikako nije njihov posao, ali njihove zemlje su to tražile. Tako da je Breton kao francuski povjerenik i Gentiloni kao talijanski povjerenik su već govorili o tom Marshallovom planu prije nego što smo čuli od Ursule von der Leyen da će ne samo da Marshallov plan, nego da bi se sve trebalo odvijati, taj fond za pomoć koji se treba osnovati u okvirima višegodišnjeg proračuna Europske unije, takozvane sedmogodišnje financijske omotnice, kako bi došli do toga da i one zemlje koje nisu u eurozoni, dakle i Hrvatska, da bi imale ravnopravno pravo koristiti ta sredstva. Međutim, bez obzira što je bilo najavljeno da ćemo sutra ili ovoga tjedna doći do nacrta, nećemo doći, vjerojatno sljedećega tjedna će se početi, zato što traju razgovori, naravno i u komisiji, ali i sa državama članicama, kako je to Angela Merkel na zadnjoj videokonferenciji rekla, morate razgovarati i s nama. Dakle, ti razgovori se odvijaju i možda, ako bude sreće sljedećega tjedna, ćemo dobiti nekakve okvire i nekakve nacrte gdje, što i kako bi tko mogao doći do novca, jer treba naravno voditi brigu, bez obzira na ove sastanke Eurogrupe, da Hrvatska kao i još 8 zemalja nismo članice eurozone, a nama također treba i financijska pomoć, bilo da je to u okviru kredita, a bilo da je to u okviru nepovratnih sredstava ili fonda solidarnosti, kako god to nazvali. Tihomir, vrijeme nam curi, hvala ti puno što se nam se uključio u emisiju. Idemo pogledati što su kazali naši gledatelji na Facebook stranici Otvorenoga. Rudica Maraković, Italija, Španjolska, Francuska, 1000 mrtvih, svi su pa i mi reagirali kasno. Toni Grossi, nitko nije dobro reagirao jer je vrlo teško naći kompromis između zdravstvene i gospodarske katastrofe. Očekujem da će dobra turistička sezona ublažiti negativan utjecaj na hrvatsko gospodarstvo. Zaista imamo jak apartmanski turizam koji je epidemiološki gledano prihvatljiviji od hotelskog. Stjepan Anočić, za pandemiju nitko nije bio spreman, a Europska unija se pokazala potpuno razjedinjeno i ksenofobno. Uglavnom su se članice zatvorile i brinule se za vlastitu populaciju bez ikakve empatije za ostale članice Europske unije. Nije bilo ni zajedničkog dogovora kako se boriti protiv pandemije, nego su mjere zaštite bile prepuštene nacionalnim državama u jako širokom spektru, a koji se razlikovao od liberalnog pa do gotovo diktatorskog pristupa krizi. Mato Rajkovača, Europska unija je zamišljena kao savez suverenih država, što se pojavom koronavirusa je pokazalo. Institucije Europske unije bile su u nekakvom stanju šoka dok je virus harao i ljudi umirali, trebalo im je 2 do 3 tjedna za reakciju. Pametnom dosta, treba raditi unutar države i jačati sustave poput civilne zaštite, Crvenog križa, policije i vojske, koji su uz zdravstveni sustav jamac da možemo opstati dok nas se sjeti Europska unija. Tako kažu naši gledatelji. Gospodine Drobnjak, da se nastavimo na što govorio kolega Vinković vezano za višegodišnji proračun, kako će se Hrvatska tu pozicionirati, na koji način, što bolje, nadamo se, naravno. Pa naši prioriteti su jasni. Nama je stavo do što većeg kohezijskog dijela proračuna. Mi imamo interes veliki za jaki stup, poljoprivredni stup proračuna i da kako naš je veliki interes, posebno u prvim godinama zbog pandemije i zbog ekonomskih posljedica krize, da su pravila, što je već sada uvedeno, da su puno blaža, puno fleksibilnija pravila korištenja kohezivnih fondova nego inače. Mi mislimo da bi to trebalo ostati barem još godinu, dvije. Ako mogu samo jednu rečenicu dodati kad govorimo o Evropskoj uniji, mi ćemo, ove subote će biti 70 godina od Schumanove deklaracije, koja je kamen temeljac Evropske unije. To je kratak dokument, nema ni 1000 riječi. Treba 10 minuta, ni niti da se pročita. I kogod ima vremena, bilo bi, ja bi mu savjetovao da izdvoji nekoliko minuta i pročita.
Jer ta deklaracija koja je usvojena 1950. godine, samo 5 godina nakon Drugog svjetskog rata, ima u sebi rečenicu koja glasi da je cilj nove unije koja se izgrađuje da učini rat između Njemačke i Francuske ne samo nezamislivim, nego i praktički nemogućim. I tu je Evropska unija uspjela i od tu moramo gledati početak Evropske unije kao primarno sigurnosni projekt. Hvala vam lijepa. Gospodo, po 2 rečenice svake, gospodine Bandov, koji su nam izazovi sada u narednom razdoblju? 3 točke. Zapadni Balkan je unutrašnje dvorište Europske unije i to unutrašnje dvorište Europske unije moramo urediti. Drugo pitanje je europska solidarnost. Europska solidarnost nema kvalitetnu alternativu i mi na njoj moramo dalje inzistirati i dalje ju implementirati. Hvala vam lijepa, gospodine Klisoviću. Hoće li se Unija politički tresti ili neće? Pa vjerojatno neko vrijeme hoće. Ja se nadam da će iz toga izaći, da će naći te kohezivne faktore koji će još više ojačati. To nije samo ekonomija, to je, kao što sam rekao, i identitet, evropski identitet. Gospodine Grlić-Radman. Pa evo, novi mandat HDZ-ovske vlade na čelu Andrejom Plenkovićem nastavit će se zalagati za proširenje Zapadnog Balkana, a i dakako za stabilnost socijalnu, političku građana Republike Hrvatske. Kojeg datuma su izbori? Proširenje Europske unije. Ove godine i kada predsjednik Republike raspiše izbore. Gospodine Klisoviću, novi mandat HDZ-ove vlade? Pa to ćemo vidjeti. Ja mislim da tako neće biti baš. Pa sudeći po govoru predsjednika SDP-a, mislim da će građani prepoznati zapravo da to ne ide, ne prolazi u političkoj kulturi. Hvala vam, gospodo, što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večeru s programa Hrvatske radiotelevizije.